prošlog je tjedna obilježen svjetski dan oboljelih od vitiliga, o čemu ćemo pričati u idućim minutama, i to sa Denisom Dvoržak i Majom Kovačević. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, puno vam hvala na pozivu. Zašto se i kako zapravo obilježava ovaj svjetski dan vitiliga? Svjetski dan se vitiliga obilježava inače 25.6. To je inače dan smrti jednog od naših najpoznatijih pacijenata s vitiligom, Michaela Jacksona. Naime, sva ona medijska nagađanja i pisanja o njegovom depigmentaciji kože koju je on proveo, u stvari zaista imaju medicinsku osnovu. Zato što primjerice kod pacijenata kod kojih je zahvaćeno više od 80% površine tijela, metoda izbora i je depigmentacija primjenom hidrokinona. Što se s njim dogodilo, ja ovo ne znam, moram priznati, prvi put čujem. Ja sam čula da je on izbjeljivo kožu i to, ali nisam znala da je zapravo ima vitiligo. Tako je, znači uzrok toga je bio vitiligo. Tako da definitivno vi, ukoliko je vama ostalo sa 20% površine kože u kojoj je još uvijek prisutan pigment, je lakše to izbljediti i postići jedan prihvatljiviji kozmetski rezultat nego ići ovih 80% repigmentirati, mislim. Što je zapravo vitiligo? Pa kad govorimo o vitiligu, u stvari govorimo o jednom stečenom poremećaju pigmentacije u kojemu dolazi do gubitka funkcionalnih melanocita, znači pigmentnih stanica u koži i u sluznicama, i na taj način postanu vidljive na koži i na sluznicama bijele mrlje, odnosno depigmentirana žarišta. Znamo li koliko je oboljelih, kakva je situacija po tom pitanju, koliko često se to događa? Pa ovako, smatra se da na nekoj globalnoj razini je riječ od 1 do 2% oboljelih, međutim, ta brojka varira ovisno o geografskim lokalizacijama. Primjerice, u Meksiku, u Indiji, gdje su tamni fototipovi, ta brojka je mnogo veća, znači čak od nekih 6 do 8%. A u Hrvatskoj se procjenjuje taj broj na nekih 1% stanovništva. Denis, vi ste oboljeli od vitiliga. Kada i kako je zapravo sve krenulo to? Dakle, vitiligo imam već 30 godina. Mm-hmm. Obolio sam tamo u onim ratnim godinama. Dijagnosticiran mi je 90-ih godina vitiligo kao posljedica stresa. Znači, evo, 30 godina, kako kažem, to je dijagnoza. Danas, evo, mogu reći da se čak i uspješno borim sa vitiligom. Mm-hmm. Uspio sam zapravo svo to širenje zaustaviti. Unazad 6 mjeseci imam jako dobre rezultate što se tiče fototerapije. Tako da sam uspio, evo, riješiti praktički kompletan povratak pigmenta na licu. Imam čak i povratak pigmenta na šakama i na prstima, što je zapravo ono, kad gledate liječenje vitiliga, ono, vjerovatnost povrata manje od 10%. Tako da, evo, ja sam nakon 15 godina dobio povrat pigmenta na prstima, ali dobro, ja uvijek idem suprotno od medicine, pa je to i ovo sad slučaj. Dobro, kako izgleda liječenje vitiliga? Koliko je zapravo to zahtjevno, teško? Pa u principu liječenje kožnih bolesti je najteže zbog toga što nema nekog standarda. Postoje terapije. Ja sam i do sad jako puno isprobao što sa kremama, što alternativno kod razno raznih travara i ostalih. Međutim, ono što je najbitnije je što svaka osoba ima neku svoj način na koji će liječiti. Kažem, isprobao sam ih jako puno. Ovo zadnje UVB, znači zračenje, odnosno fototerapija, mi se pokazala kao najkonkretnija i najbolja što se tiče liječenja. Koje zapravo sve vrste, koje sve metode liječenja postoje i kolika je zapravo uspješnost ili postotak uspješnosti izlječenja? Ovako, znači kad govorimo o liječenju vitiliga, govorimo o lokalnoj terapiji, dakle apliciranje različitih preparata u vidu krema i masti, sistemskoj terapiji, primjeni nekih različitih vrsta antioksidansa ili primjerice kratkotrajne pulsne doze kortikosteroide ukoliko je riječ o jako izrazito brzom progresivnom vitiligu. Riječ o fototerapiji i također nam je dostupna u zadnje 2 godine u Hrvatskoj kirurška terapija vitiliga. E sad, nekav zlatni standard u liječenju je primjena te takozvane kombinirane terapije, gdje mi u stvari kombiniramo i lokalnu i sistemsku i fototerapiju. Što se tiče nekakvih postotaka uspješnosti, to je u stvari vrlo nezahvalno za reći. Jer je vitiligo jedna dosta nepredvidljiva bolest i vi zaista ne možete pacijentu unaprijed obećati neku veliku uspješnost. Naravno, nije isto kad vi liječite, znači
koliko vremena je prošlo od kad su se promjene javile dok ste vi krenuli s terapijom. Međutim, čak evo konkretno nam je tu Denis primjer da i ako se vi neko duže vrijeme pacijent ne liječi, u jednom trenutku krene, da to ništa ne mora značiti. Znači da on zaista može imati vrlo povoljan terapijski rezultat. Također je isto bitno da li je bolest stabilna ili aktivna. Ako se vitiligo širi, vi ipak morate dati neku sistemsku terapiju iznutra koja će malo suprimirati to širenje. Znači u tom slučaju vjerojatno samo lokalna terapija neće biti dovoljna. Također nije isto i u dobi pacijenta, ako je riječ o pacijentima u dječjoj dobi, odnosno u odrasloj. Tako da postoje tu neke varijacije, ali ono što se definitivno za sad pokazalo najuspješnije i što je zlatni standard u svijetu, a čega se mi dakako u Hrvatskoj također držimo, je primjena te takozvane kombinirane terapije. Koliko znamo uopće o vitiligu? Koliko je bilo teško zapravo vama saznati neke informacije, doći do informacije? Ima li dostupnih informacija o vitiligu dovoljno? Zapravo, kak je to bilo prije 30 godina, ja sam zapravo tek unazad 6 godina negdje počeo konkretno proučavati vitiligo i baviti se s tim kad sam upoznao doktora Stanimirovića i doktoricu Kovačević. I od onda zapravo kreće moja prava zapravo borba sa vitiligom. Ali danas postoji udruga, na internetu postoji čitav set informacija o vitiligu. Ono što je naravno jako bitno je da treba biti oprezan s tim informacijama, zato što razno razni ljudi, travari, svi nude nekakva rješenja. Međutim, to u praksi nije tako. Tako da ono, ljudi mogu potrošiti jako puno novaca i vremena, a neće imati nikakve rezultate, što onda opet dolazi do još većeg frustracije kod ljudi. Što je, kako živjeti sa vitiligom što se tiče možda nekakvih predrasuda, stigmatizacija i sličnih stvari? Evo, ste imali nekad nekakvih? Ne, ja imam super život, zadovoljan sam svojim životom. Vitiligo mi nije ni poboljšao, ni unazadio život. Bavio sam se sportom cijeli život, radio sam u prodaji, znači stalno sam bio u kontaktu s ljudima. Nikad nisam osjetio nikakvu konkretnu stigmatizaciju ili nešto. Ljudi su pitali, ljude je zanimalo, poneke, ali evo, meni je zapravo svejedno. Donijeli ste nam ovdje jednu knjigu, pa možda da ju predstavimo o čemu se točno radi. Kako je to knjiga? Tako je, to je knjiga koja je isključivo posvećena vitiligu, koja je izdana 2014. godine urednika akademkinje Mirne Šitov i profesora Andrije Stanimirovića, u kojemu je stvari detaljno objašnjeno od etiopatogeneza ove bolesti, od različitih teorija nastanka do načina liječenja. I također u ovoj knjizi je izdan naš prijedlog smjernica za liječenje ove bolesti, koje su u stvari u skladu sa svjetskim smjernicama. Ono što bih ja samo se nadovezala na ovo što je Denis rekao vezano za stigmatizaciju i tako. E sad, Denis nam je primjer jednog vrlo pacijenta koji je imao vrlo uspješan terapijski odgovor. Što nije uvijek u praksi tako. I problem je se u stvari pogotovo javlja u dječjoj dobi kad nam često roditelji govore, kad primjerice sad u ovo ljetno doba kad se hoda po plažama i na moru, u stvari roditelji drugi znaju micati djecu iz vode jer kao makni se od njega, on ti ima te fleke, to je zarazno. I zato u stvari, da, nažalost je, i zato u stvari ova udruga je osnovana prije 6 godina. Ovo što je Denis isto također rekao prije 30 godina, nije toliko znanstvenih spoznaja ni bilo, jer se puno manje istraživanja rađeno, zato što se vitiligo smatra takozvana orphan disease. Znači, to je jedna bolest koja ima samo kozmetski učinak. Postoje različite studije u kojima se pokušava vidjeti da li vitiligo ima neke sistemske manifestacije, zato što se melanociti ne nalaze samo na koži. Znači, oni se nalaze i u srcu, unutarnjem uhu, tako da, primjerice, postoje neki pacijenti s vitiligom koji imaju provodnu gluhoću ili neki koji imaju poremećaj srca u vidu aritmija. Međutim, još uvijek nemamo dovoljno podataka da možemo o vitiligu govoriti kao o sistemskoj bolesti, kao što, primjerice, već sad dugi niz godina govorimo o psorijazi. Tako da je zato vrlo bitno, mislim, i drago mi da ova udruga stoji u Hrvatskoj, mi koliko god malo nas je, ali koliko god imamo vremena i mogućnosti, uvijek istupamo rado u medije da rušimo tu jednu stigmatizaciju, znači jer je to zaista bolest koja nije zarazna, te ljude ta koža ne boli, ne peče, ne svrbi, samo jednostavno ima drugačiji izgled od ostatka. Je li to spada u skupinu autoimunih bolesti?
I zapravo, koja je nekako najčešća dobna skupina koja dobije? Koliko se često javlja u dječjoj dobi ili možda više ipak zahvaća odrasle? E pa sad ovako, tu imamo nekakve dva smjera. Znači, kod nekih pacijenata se javlja obično do 20. godine života ili nakon 50. Međutim, opet nema pravila. Znači, vrlo često nam pacijenti kao nekakav uzročni faktor s kojim oni povezuju pojavu bolesti navode stres. Mm-hmm. Također, taj isti stres ima značajnu ulogu i tijekom daljnje progresije bolesti. Znači, primjerice, javi se vitiligo, proširi se nakon nekog vremena, on stane. Nakon 5 do 10 godina opet pacijente nešto istrigerira i bolest se ponovno javlja. Ovo što ste spomenuli, to je autoimuno komponento, apsolutno. Znači, vitiligo je u tom jednom bazenu autoimunosnih bolesti i često se kod naših pacijenata javljaju poremećaj rada štitnjače, primjerice Hashimoto tiroiditis, perniciozna anemija, diabetes tip 1, psorijaza, sistemski lupus i tako. Tako da je vrlo bitno u stvari kad pacijent dođe prvi put se napravi malo jedna detaljnija obrada, jer se vrlo često simptomi na koži u stvari prvi vide. Mm-hmm. I često dermatolozi dijagnosticiraju ta neka podležeća stanja do kojih pacijenti u stvari do tad nisu bili ni svjesni. Ono što je isto značajno za reći da ovisno kako te druge autoimunosne bolesti koje se kod nekih jave, a kod nekih ne, kakav one imaju sam tijek, to dosta može utjecati na vitiligo. Mm-hmm. Primjerice, često pacijenti kad im se pogorša štitnjača, im se pogorša i izgled promjena na koži, odnosno kad im se stanje smiri i vitiligo uđe u neku stagnaciju. Naravno, to nije uvijek pravilo. Međutim, kad govorimo generalno, to su neki obrasci koje možemo primijeniti u smislu kliničkog ponašanja bolesti. Koliko su bitne ovakve udruge i rad zapravo i poznavanje javnosti sa tim, s takvom jednom bolesti i za psihu samog pacijenta? Mislim, rekli ste da zapravo prije niste imali ni informacije, nekako je bilo teško doći do svega, do terapije, do informacija. Kakva je situacija sada po tom pitanju? Koliko znači rad udruge za to? Danas mislim da evo i doktor Stanimirović i doktorica Kovačević jako puno rade, evo i sad smo imali obilježen dan vitiliga, plasira se jako puno informacija s njihove strane, tako da ja i preporučam svima evo, da se jave, da saznaju najnovije informacije. Sad evo sam bio, ovo čisto sad sa svoje pacijentske strane, kad govorim ono što je meni bilo na zadnjem evo, danu vitiliga koje smo imali unazad nekoliko dana, je bilo da postoji nekakvo sad najnovije istraživanje u Americi za jedan lijek koji će biti zapravo, koji bi mogao biti ono jedan, neću reći revolucionaran, ali ono super stvar koja bi pomogla jel, nama pacijentima. Tako da evo, to je u principu to. Kažem, ono što nas najviše frustrira kao pacijente je što ima jako malo istraživanja, što nema jel, tako puno, što nema nekog konkretnog lijeka koji možeš ono, kad popiješ Sumamed 7 dana pa se izliječeš, ali kod vitiliga je ono najbitnije da si strpljiv i uporan. Jel? Evo, ja sam pokušavao 30 godina na razno razne načine nešto, odnosno zadnjih 6 godina intenzivnije, a prije toga onako povremeno, pa sam ono dobio točkicu. Ono. Kad se prva točkica pojavi, to je ono ko kuća, se kaže. I još samo za kraj jedno pitanje. Što je sa terapijom na mrtvom moru? Da, klimatoterapija daje dobre rezultate i postoji dosta pacijenata iz Zagreba koji su do sad već bili i koji svake godine redovno i idu. Znači, to je jedna kombinacija slane vode i tog aerosola koji je tamo u kombinaciji sa sunčanjem zaista može dati jako dobre rezultate, ali opet, nemate garanciju. Međutim, pacijenti koji dođu načelno su vrlo zadovoljni. Ono što je bitno za reći, treba se ići na minimalno 3 tjedna. Znači, idealno nekakav dijapazon vremena bi bio 3 do 5 tjedana, ali eto, tako da to ima jednu svoju normalnu i financijske reperkusije. Mislim, kod nas to ne pokriva HZZO, u Njemačkoj to pokriva, tako da tu postoje ipak neke razlike što se tiče toga. E sad, pacijenti koji dobiju novi pigment tamo, kod nekih zaista ostaje trajno, neki ga izgube. I sad je to opet ta dinamika bolesti koju ona sama ima, načina života i ti nekih faktora na koje mi zaista, nažalost, još uvijek ne možemo utjecati. Mogli bi o ovoj temi pričati dugo, ali evo, nažalost, imamo i druge teme pa ćemo morati završiti. Hvala vam puno što ste bili naši gosti. Najljepše vam hvala.